Ante Glašić, Ivan Filipa Glavaš, Jozo Nedeljka Glavaš. Znakovito. 110 je poginulih i nestalih hrvatskih branitelja pripadnika 110. brigade Hrvatskog vijeća obrane Usora. Sjećanje na njihovu žrtvu čuva se kao zjenica oka, a Dan zahvalnosti ima za cilj i naraštaje što teku ljude stasavaju poučiti o tomu dijelu povijesti hrvatske enklave smještene između Tešnja i Teslića. Danas je Dan zahvalnosti općine Usora i spomen turnir svim palim braniteljima Usore, koji je donesen odlukom općinskog vijeća da se obilježava da se Usora na ovaj način oduži svima onima koji su pomogli u obrani Usore, u ostvarenju našeg životnog sna, da budemo svoji na svome, a posebno da se odužimo našim palim braniteljima. E naravno, sad mi imamo nažalost i branitelja koji su evo posljedica iz raznih razloga i od sela, e sad je ovo prilika da se on vrati ponovo u svoj Usor, jer svi on nose, svi on imaju srce za Usor, svi su on brano Usor. A imamo i naravno i od prije naših raseljenih širom svijeta i sad naravno da i oni dođu onaj ovdje, jer ovaj datum 16. kada je to izabrano, naravno dan prije i Gospa i Sveti Rok, i tu se tako i poklapa da je to ovo prilika da se dosta na naših ljudi okupi na prostor Usor i svi oni na neki način nose Usor u srcu. Marijan Đido, preživjeli branitelj i jedan od zapovjednika, je u ratu izgubio mlađeg brata Jozu. Boli i danas. Brinuo se o njegove dvoje djece, a i njih i druge mlade uporno podsjeća na hrabrost hrvatskih branitelja. Pa puno je toga ispisano i rečeno i na ovim prostorima i šire, koliko nas je medij pokrivao. Nismo se ovaj pokazivali, nismo se ničim hvali, nego onim što je bilo i što je istina. Pa ne bi sad, možda bi to predugo trajalo ako bi ja pričao o tom, jer sam jedan od sudionika, ali svakako je to herojstvo bilo i imalo svoje dimenzije, svoje značenje. I pokušat ćemo da afirmiramo mlade ljude kroz ovo sve ovako što večeras činimo. Nadamo se sljedeće godine će biti još bolje, šira slika, spektar, da se ljudi prihvate toga da je to sve naše, da ne smijemo zaboraviti te ljude, ti 110 ljudi ne smiju se zaboraviti. To su naši prijatelji, rođaci, to dok smo mi živi, ja mislim, ja sam isto član 3. gardijske bio, pripadnik sam HVIDRA-e, dajem svoje vrijeme, nije mi žao sekunde i vremena. Imamo tu našeg načelnika koji nas podržava maksimalno, imamo te ljude okolo koji su uvijek tu. I u čast poginulih i nestalih hrvatskih branitelja općine Usora igra se i memorijalni turnir Ivan Bratić Macare. Ove godine je sudjelovao 12 ekipa, a svi i nogometaši i posjetitelji znaju tko je on bio. Ivan, nažalost, izgubio je život sat vremena nakon što je pao Knin. Znači, u akciji Oluja, isti taj naš Ivan Macare je nama javio da je Knin pao, jer je uza se imao tranzistor i slušao je vijesti. Nažalost, nakon sat vremena je izgubio život. A rođen je u Usori? U Usori je rođen. Na granici punoljetnosti je se priključio postrojbama 110. brigade i nažalost, evo, zato mi smo osnovali ovaj turnir u njegovo ime, a kasnije smo ga posvetili svim palim braniteljima Usora. Zahvaljujući žrtvi pripadnika 110. brigade Hrvatskog vijeća obrane Usora, ovaj je komad zemlje svete stasao u gospodarski prosperitetnu zajednicu u kojoj ima mjesta za sve ljude dobre volje i za one koji se zavičaju vraćaju, a takvih je slučajeva sve više i više, pa kućeš veće zahvalnosti poginulim braniteljima od te činjenice.